za zajedničke aktivnosti, ja danas odgovaram vrlo jasno i konkretno. Ne, nemamo vremena. Ja nemam vremena za prepucavanje i za ratove s njima. Nemam vremena za populističke i bombastične izjave, niti priče bez pokrića. Nema više vremena, jer svoj zadatak ovi sindikati smatraju da je dovoljno ozbiljan i tekako ozbiljan, kao što je to sama situacija nalaže. I svojim članovima poručujem sljedeće. Sve svoje vrijeme posvećujem upravo njima i kvalitetnoj argumentaciji. Priča o ovom pozicioniranju, ovim uredbama, ne završava današnjim danom. Rok očitovanja je 8. veljače, a i tada i uvijek ima vremena i mogućnosti. Obavljamo preopsežan, preodgovoran posao da bi u bilo kojem više momentu u narednom periodu se bavila i obračunavala s onima čiji su osobni interesi iznad interesa članova. Zahvaljujem. Surađivati ispod stola, ali surađivati u korist radnika ne može i ne zna. On želi biti heroj i njegov je jedini interes samo promocija. Na vrlo jednostavnom primjeru, 2019. godine mi smo započeli štrajk, tražili smo koeficijente za sve zaposlenike, od spremačice do stručnog suradnika. Na jednom od zadnjih sastanaka u vladi, gospodin Stipić je tražio i rekao, ja ne želim koeficijente, nego želim dodatak na plaću kroz sporazum. Nakon toga, isti taj Stipić je dao to na izjašnjavanje. Našem sindikatu su najviše zamjerali što nismo ponudu vlade dali na izjašnjavanje. A on je taj koji je bez da njegovo članstvo, koje je bilo na trgu jedinstveno s našim, svi su vikali koeficijenti, on je tražio dodatak pred gomilom svjedoka. I sam je to kasnije priznao na sučeljavanju pred gomilom ljudi. Znači, taj čovjek je onda to dao na izjašnjavanje svojim članovima koji misle da se on bori za koeficijent. A on daje na izjašnjavanje ponudu koju je sam uvalio i tražio dodatak na plaću, a ne koeficijente. Naravno da njegovi članovi viču ne, a nama govore da smo izdajnici. Toga je stvarno dosta.